svaki otok ima svoju priču. Mi vam danas donosimo onu o Molatu. Spoj duha i tela, to je jedna izuzetna priroda, divni su ljudi, sve ono miriše, predivno je, mislim, to ne možete zamisliti šta je kad si ti ono u spoju sa prirodom i kada tvoja duša prosto razgovara sa prirodom svaki dan. U ovo vrijeme kada nema mnogo ljudi, ti si tu sam, posvećen si moru, posvećen si suncu, živiš ono po nekim prirodnim zakonima, koristiš sve što ti je priroda dala i ti si tu u spoju, ti si u nekom zenu. To ti je ono sve što ti treba u životu. Prva stvar koja će putnika namjernika koji stigne na Molat zapljusnuti je očaravajuća priroda. Modro more koje se s vanjske strane otoka spaja s nebom, zeleni borovi na kojima se nadglasavaju cvrčci, očaravajuće plaže i posvemašnji mir. Površinom i brojem stanovnika Molat spada među male otoke našeg arhipelaga. Među hrvatskim otocima 19. je po veličini sa 22,82 km2. Položaj i veličina Molata oduvijek su bili presudni za njegov život i značenje. Udaljenost od Zadra, relativno slabe veze s drugim susjednim otocima, malena površina i s tim u vezi i nedostatak znatnih površina za agrarnu valorizaciju, uvjetovala su da je Molat među otocima Zadarskog otočja uvijek imao manje značenje od većih otoka, na kojima je gospodarska aktivnost bila znatno istaknutija poput primjerice Paga ili onih koji su zbog različitih povoljnosti razvili u određenim razdobljima određene grane privređivanja, poput Oliba ili Silbe. Kao i većina zadarskih otoka, Molat je naseljen od najstarijih vremena. Brojni prethistorijski ostaci svjedoče o valorizaciji otoka čak od starijeg kamenog doba. U upisanom obliku otok spominju od 7. i 10. stoljeća i to kao latinski melatus, meden, melta, meleta, medeni otok. Hrvatsko stanovništvo prvo ga je nazivalo Mulat, kasnije Molat. Nakon što je Zadar potpao pod vlast Venecije 1409. godine, brojna područja daju se u najam. Tako je bilo i s Molatom. Otok je bio unajmljivan bogatim zadarskim obiteljima. Stolovali su tamo plemići Detriko, zatim Sope, Borgo, Picardi, te nakon njih moćna obitelj Lantana. Lantane zadržavaju Molati u 19. stoljeću zajedno s obitelji De Ponte iz Zadra, koja se povremeno i prije zbog ženidbenih veza javljala kao suvlasnik otoka. Lantane su u drugoj polovici 19. stoljeća svoja prava na otok prodali obitelji Abelić, koji su nastavili izvlačiti s otoka četvrtine, sedmine, osmine i desetine u proizvodima koje je Molat davao. Glavni proizvod bilo je vino, zatim ulje, žito, smokve, sir, rakija, koža, riba i drva i na tome se znatno zarađivalo. Imali su na otoku svoje povjerenike i dvornike koji su im redovito slali izvještaje. Tu su bili ove, kako su, rundaši, znaš što smo mi zvali, rundaše. Onda on kad bi trgala. Oni nisi mogao poći trgati prije nego se obavijesti njega da će trgati. Onda bi to on, te ove, oni su te osno, ti će sad poći dole u jazi, onda gdje je bila pekara, onda je znamo gdje je bilo ono pekara, onda su bile velike. Tu je brod vina dolazio, trabakule velike vina, ti se mogao vane bačati, pojiti čovjeke, to su bilo vino cijelo k mjesto Molat, i za Puntel. Zapravo i za Puntelje i Molat i Brgulje. Tu su bili tri mjesta, tu je bilo vina, mora, tu su dolazili, onda je mali grafolin u jazima, što mi zovemo, onda su dolazili trabakule vino krcat. Pa su onda zidovali žito, šenicu, sve bilo. Od svinja, kad bi ubio svinju, ti si morao dati onaj lumbur, što mi rečemo. Razumiješ, onda ga je naš jedan, što su ga zvali, danas ovdje kad se zove Stamač, što su ga zvali prorok, su ga zvali i on je, jebo on nije rekao, on je na njima naredio svaki svinja koja se ubije, shvaćate, koja se ubije,
Davat će taj lumbur, što mi rečemo, što se zva lumbur, jer se zva. Ali ovaj stav jedan nas prstamač, to je bio prorok, on mu je rekao ovako. Ne može tako biti, nego i da ga na sud govori sa stanovništvo koji ga ubije, a ne koji se ubije, jer svaki svinja se ubije, je li tako, svačate? Između prvog i drugog svjetskog rata, kada je ukinuto kmetstvo u staroj Jugoslaviji, Molac se postupno oslobađa svojih gospodara i kmetstva. O tome na zvoniku mjesne crkve u Molatu govori spomen ploča na koju su otačani ponosni, a datirana je na 17.11.1937. U mjestu je tada organizirana velika fešta. A bila fešta, tamo je bilo, tamo znam, sjećam se da su imali ovako jedan mastel pun vina tamo u našoj štavonici. Svako vina i tamo su plesali, vikali, jeli, pili i pili svi silo selom. A onda je bilo naroda na selu, puno znate. Ovdje je bilo, ovdje je bilo 850 ljudi je ovdje bilo na otoku neko vrijeme. To je bilo, to je možda bilo nazad 100-200 godina. Abelići su inače bili bolje stojeća molatska obitelj iz koje su proisticali vođe sela, nadglednici i svećenici. Od Petrova sina Kazimira Abelića otok je prešao u ruke sinova njegove sestre udate u talijansku porodicu Gazeti u Zadru, jer je Kazimir umro bez nasljednika. Sve do raspodjele zemlje težacima imali su u jazima dvije zgrade. U jednoj je stanovao glavni dvornik s prikupljenim prihodima poput vina i ulja, a u drugoj je bila žardamerijska stanica. Na doba kmetstva posjeća i kuća koju je sagradio Petar Abelić, danas potpuno derutna, i teško je zamisliti da su na ovom mjestu nekada živjela gospoda. Službeno nije u popisu kulturne baštine, razumijete? Da, ali ima unutar tog kompleksa koji je ograđen sa velikim zidom, ima stvari isklesanih u kamenu, znate, koji bi možda zahtijevali malo stručni pristup. Dakle, ljudi koji su od struke, jel ne razumijete, pa da vide da li to može ući u nekakvu materijalnu baštinu otoka. Proces podjele zemlje nakon ukidanja kmetstva dugo nije bio formalno završen na cijelom otoku, jer je dosta prostora bilo uknjiženo kao vlasništvo Abelića, što je stvaralo velike probleme tamošnjem stanovništvu. U novijoj povijesti Molat je poznat kao mjesto stradanja hrvatskog naroda u ime ideologija koje su potresle svijet u 20. stoljeću. Otok djeluje pitomo, obrastao zelenilom, kao stvoren za uživanje i odmor. Tragovi drame, umiranje i ljudi civilizacije teško se mogu zamisliti i povezati s ovim mjestom. Vihori drugog svjetskog rata ostavili su teške posljedice na Molat i njegovo stanovništvo. U ratnim okolnostima otok se našao u prvoj talijanskoj okupacijskoj zoni. Već 11. travnja 1942. Talijani su se iskrcali na Molatu u uvali Jazi. Karabinjeri su se smjestili u seoski prosvjetni dom i tamo su bili sve do osnivanja koncentracijskog logora. Odmah su uspostavili talijansku školu i otok preimenovali u Melada. Zločini koji su se događali na tom otoku u jednom od najvećih i najstrašnijih fašističkih koncentracijskih logora relativna su nepoznanica javnosti. Istina o molatskom logoru polako tone u zaborav. Malo je živih svjedoka, a priča o logoru smrti, kako su ga zvali, započinje 1942. U zatvoreništvo su internirani najčešće članovi obitelji pojedinaca koji su se pridružili partizanima. Svi koji su imali bilo što protiv talijanske vladavine, nitko nije bio siguran da neće završiti u zatočeništvu, niti je bilo ikakve selekcije pri interniranju. Nas brat bi išao u partizane. I onda su nas svih muškarci koji smo, ja sam imao 16,5 godina, kad sam išao u zatvor, to je bilo 15.3.43. Mene su na večer došli, 15.3. su me došli, uvatili me i odneli me samo mene. Zato sam bio muškarac, sestre nisu, sestre su ostale kući. A mlađi brat je bio mlad još, je imao 3 godine, bio mlađi od mene. A ovaj stariji je išao u partizane i poginuo i tako. Logor je bio ograđen bodljikavom žicom s 5 karaula. Ljudi su u početku bili smješteni pod šatore, a potom su prebačeni u barake od drva kojih je bilo 8. Logor je od prvih kuća u mjestu bio udaljen 100 metara, dopušten je bio samo jedan izlaz prema selu. Kad ste došli unutra,
što je, najprve su vas napale stjenice, pa onda uši. Pa je bilo se puno bijelo, kada je riž, kad dosta si frisk, čist iz kuće. A naroda je tamo bilo 3-4 hiljade, uvete u barake. To je bilo po 100-200 ljudi. Što su vam radili? Šta su nam? Ništa nas nisu radili. Nama nisu toliko. Tako nismo smjeli isti vanka, nisu nam dali jesti. Tako se, slušajte, ako se našao, dao ti je litru vode u sred ljeta. Hoće se oprati, hoće se popiti, hoće se ovaj. I ako si našao, kad bi ti dao ručak ili večeru, ako bi ti našao, ako bi našao jednu rižu i jednu fazolu unutra, bio bi sretan. I 12 deka kruha. Znači smo imali. 12 deka kruha je bilo za cijeli dan. A ljudi su umirali, ljudi su uginuli i bila je greška što su. Tu su oni su tu pogrešili što su ljudi, to je bio cilj da što više umre ljudi. Tu je pobrilo, jeste bili gore na groblju, niste? Jeste bili gore na prezanskom groblju, namo na Hresi, jeste vi? Je. I to je uzalo, oni bi ovako, kad bi, na primjer, roditelji su ljudima poslali paketi, svečaste. I kad bi on došao danas, on ti ga nije dao danas, nego ti ga je dao 8 dana. Dok bi se pokvarilo sve što je unutra. I onda, kad bi ti ga dao, ljudi gladni, ne, ali mora pojesti nešto. I onda bi svako jutro, kad bi se ta pušta, kad bi ti paketi nakon 7-8 dana dali ljudima, to bi ljudi pomrli. Po 7-8 je bilo, dnevno je bilo po 7-8 mrtvih. Logor Molat imao je jednu specifičnost, a to je bio brod Amiraljov Joti, koji bi 3 puta tjedno iz Zadra dolazio na otok pun karabinjera kako bi odvezao žrtve na strijeljanje. Pojava tog broda širila je stravu među nesretnim ljudima jer se nikad nije znalo na kome je red. Jedan brod je bio iz Lukorana. Je bio, on je svaku subotu dolazio, svaki petak zapravo, ne subotu, nego petak. Je dolazio, onda bi ti i ja te u Zadar i onda su ih pomili. Onda su jedan po hoteli u Bunu usjenite, pa nisu, nešto se i desilo na tim brodu i ne znam kako je posle ovaj. To je bilo je to. To je Crna Marica su zvala, Crnu Maricu smo zvali. Talijani su na otoku držali 500 vojnika te 180 karabinjera koji su s vojnicima osiguravali koncentracijski logor. Patrolni brod s jakim naoružanjem i reflektorima kontrolirao je akvatorij. Najviše slučajte, mi otočane ovdje i osim Šibenčane. Šibenčana je bila puno, najviše Šibenčana je bilo ovdje okolis Zadra. Neki tvrde da je kroz Molatski logor prošlo oko 10.000 ljudi, dok neki zagovaraju brojku oko 20.000. Već 20. srpnja 1942. u logoru je bilo 1320 osoba, u rujnu 2227, a u sljedeća 2 mjeseca dovezeno ih je još 2895. Tijekom postojanja logora umrlo je 700, a strijeljano je 300 ljudi. Kad se popunilo mjesno groblje, umrle zatočenike pokapali su na brežuljku zvanom Hrica u šumi. Za pokapanje umrlih zatočenika bili su zaduženi sami zatvorenici. Surova talijanska vladavina trajala je do 8. rujna 1943. kad je logor oslobođen. Nijednom talijanskom vojniku ni vlas s glave nije pala. Svi su se ukrcali na brodove te odvezeni na Lošinj, zatim u Italiju. Za zločine Smolata nitko nije odgovarao, a ovaj proizvod fašizma bio je gubilište nevinih, uglavnom žena i djece. Kad je logor oslobođen, mi smo dobilo se ovako naređenje, da se sto prije izbaci žice i barake da se unište. Da ne bi Njemci opet ponovili tu situaciju. Onda su na Savru su bili zapalili Italijane, onda su Savrane došli. Za to Savrane su došli sve znijeti daške što im je bilo potrebno za kuću, one zgrade na Hrisi gore na zgrade gore, su bile talijanske, su učinili barake. Oni su došli, to su oni uzeli za svoje kuće da obnovu. Tako je bilo. Hitno naređenje je bilo došlo da se sve žice i stijeli logor da se dezmolira. Svačaš. U Molatskom logoru bilo je internirano i 60 Molačana.
U spomen stradanjima molatskog stanovništva otkriven je u mjestu Molat u 1979. godine impozantan spomenik akademskog kipara Ivana Sabolića. Ne, to nije ni izdaleka valorizirano, znate. Zašto je to tako? To treba pitati Ministarstvo kulture. Naime, ja sam ovako malo listao taj zakon o materijalnoj baštini. Ministarstvo bi trebalo puno veću pažnju poklanjati tom prostoru. Jedino mi je poznato da je Ministarstvo državne imovine, dakle ministar Marić, bio nedavno u Zadru i jednu zgradu koju mi popularno zovemo memorialni centar ili trebao bi biti memorialni centar, da je poklonio gradu Zadru. Dakle, ona je sad taj memorialni centar u vlasništvu grada Zadra, pa makar tu zgradu da se aktivira sa slikama, ne znam, sa knjigama koji se odnose na taj logor, jeli, stradanja ljudi, tako. A kako Molat živi danas? Malobrojni stanovnici koji čitave godine žive na Molatu imaju svoju uhodanu mirnu rutinu. Nedjelja je rezervirana za druženje na glavnom mjesnom trgu, tihu dokolicu razbija tek vika djece ili lavež pokojeg psa. Gledajući s moje perspektive, ja imam već mnogo godina, i svi naši mještani koji ovdje žive tijekom cijele godine, to je više manje moja generacija, ja? Prednosti su što živimo bez stresa, znate. Živimo mirno, pa rekao bih da se i dosta često i družimo, organiziramo neke domjenke, pa novogodišnju zabavu, zatim ovu feštu molajsku. U tome nam puno pomaže upravo naša ribarsko-poljoprivredna zadruga, koja ipak ima neka novčana sredstva i tako. Ima još recimo mlađih od mene, recimo nepuno mlađih koji se bave ribarstvom, pa onda idu na lignje zimi. Razumijete, vrlo mirno se živi. Ono što nije dobro. Nije dobro za mlade ljude. Mislim, apsolutno, tu nema egzistencije za mlade ljude. Naši subjekti poslovni, to je dva restorana, ne znam, pizzerija, zatim kafić, jedan i tako. On, recimo, da ga kažem, živi i zapošljava nešto ljudi od, recimo, svibnja mjeseca pa tamo do početka jeseni, do kraja, odnosno do početka nove školske godine, kad djeca se sa roditeljima vraćaju i odlaze u gradove normalno i tako. A ovdje sad je očajno. Najprije ću vam reći ovako. Danas na Molatu. Danas na Molatu je ovako. Naprimjer, cisterna se napravila 30 godina ta gore plac. Gore ti niste bili gore. I sada došao taj vodovod koji je kisnicu koja su ljudi 100 godina okad su napravila, 30 godina su napravili, koristila ta voda. I niko se nije utrovao. Svačate. A sada je voda, kisnica, nezdrava. Sad stavljaju ovu, isto donesu tanker, donesu svega i nas ovaj koji kaže svako 8 dana, ja ga vidim ovu da ide gore i svaki hlora baca unutra. Otočani su više manje osuđeni sami na sebe. Problemi s kojima se susreću u svakodnevnom životu uglavnom su komunalne naravi. Djelatnici vodovoda su nekoliko dana bili kod nas. Imamo jednu ogromnu vodospremu, otprilike 800 kubičnih metara, koja je dotrajala i koju treba sanirati. Ali trebam isto tako reći da su ti djelatnici i prošle godine 2 mjeseca u proljeće bili ovdje
ništa nisu napravili. Sada su, evo, jučer u subotu otišli, nitko se nije javio ni meni, ni nijednom članu mjesnog odbora da kažu što su napravili, da li vodonosac može donijeti vodu, da upumpa u tu vodospremu. Dakle, htio bih reći da naročito što se tiče vodovoda, međusobna informacija ne postoji. Ja sam u vezi tog problema vode, evo, mi sad nemamo vode, imamo nekoliko ugostiteljskih objekata, imamo također poljoprivredno-ribarsku zadrugu koja je koncesionar za pružanje usluga nautičkim turistima. Dakle, moraju imati vodu, jer imamo objekt u kojemu turisti mogu koristiti sa ne samo WC-a, nego i tuširati se i uopće voda. I da odmah sad kažem ovom prilikom, naši koncesionari, odnosno ribarsko-poljoprivredna zadruga, je jedina luka nautičkog turizma između Lošinja i Zadra. Dakle, ne samo osim čvrstih vezova, osim struje, imaju i, kako bih to rekao, pun pansion. Dakle, tuširanje WC, razumijete, i tako, jeli? I oni ovog trenutka nemaju vodu. Razumijete? Strašno velik problem, a mislim da je cijeli problem u komunikaciji između vodovoda i mjesnog odbora Molat, a da ne kažem i svih drugih mjesnih odbora koji administrativno pripadaju gradu Zadru. Nije voda jedini problem s kojim se susreću čelnici mjesnog odbora. Glavna mjesna plaža, složit će se svi Molačani, svakako zaslužuje barem minimalnu preinaku. Jedna takva javna površina je naša jedina plaža Jazi, koja je uslijed nevremena, koje je inače zahvatilo ne samo otok Molat, nego i druge otoke diljem naše obale. Dakle, krajem prošle godine, pa onda i početkom ove godine, je devastirala raslinje oko te naše plaže. Mislim, to je žalosno vidjeti. To je grozno žalosno vidjeti. I mi ovog trenutka, da tako kažem, ne znamo što ćemo raditi. U vezi te plaže, dakle, borove je sve porušilo. Dakle, ljudi mogu doći na plažu, ali nema hladovine. Ne razumijete, mislim, ne. Prije 15 dana tu negdje su bila trojica djelatnika nasada koji su djelomično počistili malo te, ali kažem samo djelomično. I ovom prilikom koristio bih priliku da pohvalim te ljude koji su iz nasada, naročito bih volio da ove moje riječi čuje gospođa, joj, zaboravio sam joj ime, ali ona će znati o kom se radi. I u vezi te plaže, odnosno nanovnog pošumljavanja, to će trajati više godina, mjesni odbor je već uputio gradskom poglavarstvu, odnosno upravnom odjelu za gospodarstvo, obrtništvo, razvitak otoka i također upravnom odjelu za komunalnu djelatnost, opis stanja i potrebe što bi trebalo napraviti, jeli, da ta plaža opet bude plaža. Daleko od očiju, daleko od srca. Tako se može opisati odnos između grada Zadra i Molata. Kad već iznosimo probleme, navedimo ih što više, sve u svrhu njihovih bržih i kvalitetnijih rješenja. Naime, kako znate, na cijelom otoku Molatu imamo tri sela. Najjužniji to smo mi, selo Molat, zatim 2 km dalje je selo Brgulje i onda još 5 km dalje selo Zapunter. Ovaj dio otoka gdje smo mi, pa čak i južnije od nas,
je najšumovitiji dio našeg otoka. Jako puno šume ima, svakako je. Crnike, borova i tako. Da bude stvar čudna, prije ne znam koliko godina su na Brguljama i na Zapuntelu napravljeni protupožarni putovi. Fini, široki. Postavljam da je to u skladu sa propisima o protupožarnim putovima. Dolazak do mora, ti puževi gdje se onda ta vatrogasna vozila okreću i tako. Mislim, kod njih je to i na Brguljama i u Zapuntelu jako dobro riješeno. Međutim, na Molatu nije. Da. I ja sam upravo prije nekoliko dana poslao upravnim odjelima jedan za razvitak otoka, drugi za komunalne poslove, jedan dopis u kojima molim ih sljedeće, da pošto smo iz medija čuli da je grad Zadar za biciklističke staze uzduž cijelog otoka Molata, znači od Molata pa do Zapuntela, predvidio nekih skroman iznos od 200.000 kuna. I to sam ja osobno saznao od novinarke koja me je zvala. Pa sam pismeno zamolio da nam gradsko poglavarstvo, odnosno ovi upravni odjeli, dostave projekt i grafički i tekstualni o čem se tu radi, jer mi to ne znamo. Mi to ne znamo, molit ću vas lijepo. Mi kao sastavni dio grada Zadra ne znamo zbog čega i u koju namjenu, sa kojim projektom poglavarstvo ide prema otoku Molatu. Loša opskrbljenost naselja funkcijama i institucijama u današnje vrijeme osuvremenjivanja života i sve jačeg prodiranja inovativnog duha u nerazvijene prostore uvjetuje brzo napuštanje tradicionalnog načina života i iseljavanje stanovništva. Molat kao cjelina i čitavo Zadarsko otočje izraziti su primjeri. S druge strane, mali broj stanovnika djeluje na smanjenje potreba za uslugama, što je uzrok njihove nerentabilnosti i na kraju ukidanju. Ovakav uzročno-posljednični lanac u opremanju naselja funkcijama uvjetuje na Molatu slabljenje i onog malog broja institucija koje ovaj otok ima. U ljeti nekako prođe, u zimi malo idemo, imamo tu gostion, tu starački dom. I tako tu i malo se večer pokupimo i tamo čekulamo i to drugo. Drugo ću vam reći ovako. Danas je otok, cijeli nas Molat, cijeli otok Molat, koji smo, mi danas imamo ljudi koji, samo sam vam prije rekao, mogli ste stavljati novac na to, neko će vam ga vratiti. A danas je došlo, niti imamo milicionera, niti imamo doktora, niti imamo ništa. Doktora je svaka čast, ovom malom doktoru što sad došao na istu je, dođe dva sata dođe na Molat, kako mu je određeno, ali svaka mu čast. A on što smo imali prije, Bog sačuva. Svačate. Ovaj te pomogne, ovaj te pita, ovaj te sve, čovjek će te napraviti, ali tako mu je naređenje. Doktora nemamo. Ja sam u logoru, da vam pravo reći, imam doktora, a sad ga nemam. Letnja noć je tiha, peral svitlo toči, blidi mjesec na kućinom plovi. Na vrhu knjižaka, kada svića gori, jer je sjajna zvizda s neba pala. Na Lucinu mjesec sipa prah od zlata,
bar spava po kraju pustom žaru.